Dobrodošli u vođenu meditaciju za potpuno čišćenje tijela, uma i duha. Ovo je meditacija tokom koje ćemo duboko uroniti u suštinu našega bića. Te potom osvijestiti te pročistiti sve ono što se tamo nalazi. Smjestite se udobno u ležeći položaj, a zatim lagano zatvorite vaše predivne oči. Zamislite kako stojite na jednoj velikoj zelenoj livadi. Slobodno promotrite izgled livade na kojoj jeste. Ima li cvijeća i kakve je boje? Sa vaše lijeve strane nalazi se velika planina. Pa upravo sada promotrite ovu planinu. Uočite njezine vrhove. Dok onaj najveći vrh nestaje u oblacima. Duboko udahnite kroz nos. Zadržite dah na sekundu, a zatim u potpunosti izdahnite. I dok šetate tom zelenom livadom, primijetite kako se vaše tijelo opušta. Možete osjetiti kako napetost iz vaših mišića polako isparava.
neka vaši koraci budu meki i lagani. Dok vaša stopala maze tu predivnu zelenu površinu. Slobodno krenite koračati prema planini, zato što se ispred vas nalazi puteljak koji vodi upravo prema njoj. Da li je taj puteljak ravan ili je krivudav? Da li je tlo pod njime kameno i grubo? Ili je pak meko i nježno? Udahnite još jednom, te sa izdahom opustite vaše tijelo kao nikada do sada. Toplina sunčevih zraka obasjava vaše lice, te vam budi onaj mali osmijeh na licu. I dok koračate, primjećujete kako ste sve bliže i bliže planini. I već polako iz daljine možete uočiti kako vas put vodi prema gore. I upravo sada stigli ste ispred planine. Uočavate velika kamena vrata.
na kojima nešto piše. Ispisana je poruka za vaš daljnji put. Slobodno ju pročitajte. Sa vaše desne strane nalazi se jedno malo ogledalo. Pogledajte vaše lice, vaše oči. Još malo pokraj nalazi se jedan ruksak. Slobodno ga podignite i stavite ga na vaše ramena. Ali ga nemojte otvarati. Skroz dok ne dođete na vrh planine. Spremni ste. Sada prođite kroz kamena vrata i započnite vaš put prema vrhu. Dok hodate, primijetite težinu vašeg ruksaka. Da li je pun ili prazan? Možda u njemu nešto zvecka. Također promotrite kako izgleda priroda oko vas. Da li se nalazite u šumi ili je pak sve kamenito? Da li je put prohodan ili pak nije?
i dok hodate primjećujete kako je vaš ruksak sve teži i teži. Te vam zbog njegove težine postaje teško penjati se prema gore. I upravo sada uočavate jednu malu kolibu ispred vas. Slobodno se približite. I kako dolazite bliže, na vratima se pojavljuje jedna predivna osoba. Predivnih očiju i osmiha. Maše vam. Zove vas da dođete bliže. Slobodno ju pozdravite, rukujte se ili ju zagrlite. Ova osoba je vaš prijatelj. Koji ima poruku za vas. Dopustite si da čujete poruku koju ova osoba za vas ima. Pitajte ju za smjernice, kako doći do vrha planine,
kojim putem poći. Ova osoba vam daje jedno pismo. Stavite ga u vaš ruksak bez da gledate što se tamo nalazi. Sada, kada znate gdje trebate ići, nastavite vaš put prema vrhu planine. Primijetite kako se sada već nalazite dosta visoko. Pa ako pogledate iza sebe, možete vidjeti onu vašu zelenu livadu sa koje ste krenuli. Primijetite kako vaš ruksak sada postaje još teži. On vam stvara veliki teret, ali nešto u vama vam govori da ga ipak trebate nositi. Polako se bližite vrhu planine. I već sada možete uočiti znak na kojem piše
još 100 metara. I upravo sada uočavate kako se iza vrha planine podiže bijeli dim. Stigli ste. Ispred vas je veliki vulkan. Vaš ruksak, spremnik je vašega srca. U njemu su pohranjena sva ona bolna sjećanja. Sve ono za što je vaše srce vezano. Čitava prošlost. Sva bol, svi strahovi, sva tuga, svi osjećaj. Sve suze. Sva ljutnja. Pa upravo sada skinite vaš ruksak te pogledajte što se to u njemu nalazi. Zatim jednu po jednu stvar bacajte u vulkan. Te gledajte kako ono izgara. Svu vašu tugu bacite. Svo vaše zamjeranje, ne opraštanje,
ljubomoru. Sve bacite. Ništa iz ovog ruksaka vam zaista nije potrebno. Sve te stvari vam stvaraju samo teret u životu. A ovo je jedinstvena prilika da postanete slobodni. Sve bacite. Jedino ono što je preostalo u ovom ruksaku jest ono pismo. Pismo koje je vaše srce napisalo vama. Otvorite ga i pročitajte. I kada ste ga pročitali, dobro ga zapamtite, te ga potom također bacite u vulkan.
i sada se sjetite da ste ipak sada i ovdje, u ovom trenutku, u vašem tijelu, u vašoj sobi, u vašem svijetu, u vašem biću. I nakon što otvorite vaše oči, pogledajte se u ogledalo. Promotrite vaše oči, vaš osmijeh, vaše biće. Tri, dva, jedan. Otvorite vaše oči.